Ja sam Gabriela Budimir, po zanimanju sam diplomirani novinar, iako se time zapravo i ne bavim jer sam zaposlena u sustavu visokog obrazovanja na sveučilištu u Splitu. Moja velika ljubav i strast je moda i zapravo kako znam za sebe uvijek sam volila sve što ima veze sa općenito lifestyle-om, pa tako i modom. Haljine su onaj odjevni predmet bez kojeg ne mogu i kojeg zapravo u gotovo svim prilikama kombiniram na nekakav svoj način. Jako sam uzbuđena i jedva čekam vidjeti kako će izgledat to kad zamijenimo stil Kate i ja. Ćao, moje ime je Katarina Smolić, ja sam modna dizajnerica i vlasnica 2 brenda, jedan se zove Obekej, drugi Katakomba. Što se tiče odjevnog komada koji mi je hit ove sezone, mi je kombinacija slip dresa i oversize majice. Što se tiče modne ikone, izdvojila bi Rijanu, zato što smatram da ona je jedina koja ne radi paravane u modnom izričaju što se tiče izražavanja. Najdraži komad koji posjedujem u svojoj ormaru je iskreno ikad do sada je jaketa od Matije Čopa. Gabi ću obući u nekakve patike platforma jer realno nikad od kad je znam nisam ni vidjela da to nosi i to će mi biti najveći izazov u kombinaciji sa oversize. Znala sam da ću u H&M-u naći prave hlače za Katu, uvijek tamo u sebi nešto nađem. Mislim da bi ove bile, to je to. Da, ove ću uzeti za nju. Dobar dan. Ova će mi divno ići uz one cipele i hlače koje sam odabrala. Treba mi još majica koju ću staviti u hlače. Ove mi se sviđaju. Idemo do Šubidua da je pronađem cipele. E, to sam tražila. Imamo šuze. Ulala, crveno-crno. Baš po mom guštu. Ovo mi se sviđa. Evo mi je. Šta si mi pripremila? Anec. Vidit ćeš jedva će. Ne, možda ne želi niti vidjeti. Vjeruj mi, bit ćeš bonbon. Trebala bi mi neka bijela majica, ali da je muškog kroja. Nadam se da će mi se ovdje posrećiti. Mislim da ću ipak na ovaj styling ukomponirati nekakvu sportsku torbu. Pa idemo vidjeti šta ovdje ima. Imamo i torbu. I gotova sam za danas. Dođe ti meni, Gabi, kako se ti osjećaš u toj mojoj kombinaciji za tebe? Pa iznenađujuće dobro. Osjećam tu neku tvoju energiju. Pokušavam ti ući u misli, zapravo čemu ovaj džemper ovako? To ima neku Pa svrhu drugačije ili... je, zanimljivo je. Ne znam, vjerojatno će ga post Splita kupiti, ali neće ga sigurno tako obući. A, da. To je bit. Slažem se. A ti? Ne znam šta bi ti rekla, osjećam se prenašminkano,
previše nekako, nemam slobodu. Uštogljeno se osjeća, ne mogu se komodati u ovim hlačama koje nema elastina, u ovom kaputu koji me dekomodira, ova frizura u kojoj moram cijelo vrijeme paziti i hrpa te šminke koju također moram paziti, nije mi to navika. Dobro, ali opet sigurno nisi izgubila neki svoj identitet i tu svoju energiju. Ovo smo i dalje i mi. Tako, ti ostaneš sam u tome, ali jednostavno ne osjećaš se onako kako bi se želio osjećati, ali daješ taj neki duh i dalje sebe kroz robu, što je normalno bitno, da tvoj duh ostane. Jel? Uvijek budite svoji, osjećajte se dobro u tome što nosite, ali isto nije na odmet prihvatiti sugestije ponekad i drugih ljudi. Jer evo, Kata kaže da sam baš cool u ovome i zašto ne bi bila.